Što ćeš biti kad odrasteš? Pitaju me sa svih strana. Evo što im odgovaram. Moja želja nek je znana. Mogu biti moreplovac, vatrogasac ili lovac. Mogu biti veterinar, kovač, pekar, građevinar. Mogu biti pjevačica ili slavna slikarica. Mogu biti doktorica, frizerka ili znanstvenica. Mogu biti vlakovođa, pilot svemirske rakete. Ali jedno sigurno je, najljepše je biti dijete. Djeca znaju što je važno, djeca znaju što su snovi. Dječje srce puca snažno, dječje srce uvijek voli.